Nacionalni savjet za borbu protiv korupcije na visokom nivou postavio je izvršnu direktoricu MANSA Vanju Ćalović-Marković na čelo stručnog tima tog savjeta. Na konstitutivnoj sjednici kojom je predsjedavao potpredsjednik vlade Dritan Abazović usvojen je poslovnik o radu, a svi članovi su se dobrovoljno odrekli naknade za rad u tom tijelu. Ćalović-Marković u izjavi za televiziju Vijesti kaže da će stručno tijelo na čijem je čelu istraživati konkretne slučajeve i podnositi prijave nadležnih tužilaštvima ako dođu do dovoljno podataka, odnosno da će na osnovu zaključaka davati preporuke kako treba promijeniti sistem da bi se prevenirala pojava visoke korupcije. Već danas su zatražili informacije za neke slučajeve. Tražili smo podatke koji se odnose na stanove javnih funkcionera koje je dodjeljivala bivša izvršna vlast i o čemu su podaci uglavnom uništeni. Ti podaci moraju postojati kod notara, odnosno kod osnovnih sudova, jer su ti ugovori morali biti tamo ovjereni i ja zato očekujem da će nam te institucije dati podatke i da ćemo tako prevazići taj problem sa uništavanjem dokumentacije. Naravno, tražila sam i podatke o nekim drugim slučajevima, kao što je slučaj Možura, privatizacija elektroprivrede i ponovno vraćanje u državno vlasništvo, slučaj privatizacije Telekoma, ali i informacije o tome koji državni organi i državne kompanije drže novac na računima u Prvoj banci i koje transakcije sa kim su imali. Također smo tražili i informacije o poslovanju slobodnih zona Luke Bar i Duvanskog kombinata, prvenstveno imajući u vidu sve češće optužbe da se upravo sa tih lokacija dešava šverc cigareta. Kad budemo dobili dokumentaciju, analizirat ćemo i na osnovu nje ćemo, gdje god budemo vidjeli da postoji osnov, podnijeti prijave nadležnim tužilaštvima ili drugim nadležnim institucijama.